Nakon višemjesečne pauze najjačeg klubskog prvenstva u futbalu, sinoć je odigrana prva utakmica završne faze Lige šampiona za sezonu 23-24. Futbaleri Real Madrida su u prvoj utakmici osmine finala pobijeli Red Bull Leipzig u Njemačkoj rezultatom 1-0 i ostvarili veliku prednost pred revanš susretu u Madridu. Zašto je ta utakmica bitna iz ugla nas, Bejha navijača, pitate se. Zbog činjenice da je prvi put u historiji i završne faze ovog renomiranog futbolskog turnira pravdu dijela bosansko-hercegovačka sudijska četvorka. Glavni sudija na ovom susretu je bio naš arbitar Irfan Peljto sa pomoćnicima Senadom Ibrišim Begovićem i Davorom Beljom, dok je četvrti sudija bio Miloš Gigović. Kao što sam spomenuo, ovo je prva utakmica za nekog BH sudiju u završnici Lige šampiona. Iako je prema mnogima odradio odličan posao i predstavio se u najboljem mogućem svjetlu, rođeni Sarajlija je i prema mnogima ispao veoma kontroverzan jer je poništio, kako kažu, čist gol domaćinima. No krenimo redom. Već u drugoj minuti utakmice Red Bull Leipzig je postigao vodeći pogodak protiv Real Madrida preko slovenačkog reprezentativca BH porijekla Benjamina Šeška, no Senadi Brišinbegović je odmah podigao zastavicu i signalizirao offside nakon čega je je VAR uvažio njegovu odluku i poništio pogodak njemačkog sastava, iako je bilo jasno da slovenački napadač nije bio u nedozvoljenoj poziciji. Naknadno je ustanovljeno da su prema propisima BH sudije donijele ispravnu odluku, jer je Benjamin Henrik s prilikom vraćanja lopte u kazneni prostor nalazio iza leđa golmana Reala Andrija Lunina, te ga je spriječio da se vrati na gol. Dakle, gledajući pravila UEFA, u ovom slučaju nema nikakve dileme i odluka koju su donijeli Senad Ibrišin Begović, Irfan Peljto i pomoćnici u VAR Sobi je apsolutno ispravna. Najveće kritike prema Peljti upućeni su iz redova njemačkog kluba na čelu sa šefom stručnog štaba Marka Rosea, koji slobodno rečeno nije štedio na riječima nakon zadnjeg zvižduka. Njemački stručnjak je očigledno najviše žalio zbog poni gola, te je slobodno rečeno pomalo i prozvao samo UEFU, odnosno njihov sudijski komitet, zbog činjenice da su za ovako bitnu utakmicu angažovali sudiju koji do sada nikada nije sudio u završnici Lige šampiona, rekao je Nisam dobio nikakvo objašnjenje od sudije nakon meča zbog čega je donio takvu odluku. Veoma je čudno, po meni nije bilo offside ili faula, ne znam zašto nije priznat gol. Sudija je možda bio malo nervozan, jer je ovo njegova prva utakmica na ovom nivou, no ne želim da pravim priču sa sudijom, on je pravio greške toko meča i to je to. Veoma je interesantnu, a neki bi možda rekli pomalo čudnu odluku je nakon meča dao i njemački reprezentativac i futbale Real Madrida Toni Kroos, koji je rekao. Na poluvremenu smo puno pričali o akciji iz druge minute o poništenom golu Leipziga. Nije bilo offside-a, Bio je to samo blagi dodir golmana. Mislim da je na kraju dosudio zabranjenu poziciju jer je lopta bila u njegovoj liniji, ali golman nije stigao do lopte i zbog toga treba dosuditi pogodak. Svako drugo objašnjenje je nebitno. Nekadašnji španski sudija Mateo Lahoz je otišao korak dalje, nazvaši peljtenu odluku velikom sudijskom greškom. Španac koji danas radi kao analitičar na televiziji Movistar Plus bio je vrlo oštar u svojoj analizi, rekavši To se nije smjelo dogoditi. Kao sudija možete napraviti pogrešnu odluku, ali sada imamo varu s kojeg možemo da razjasnimo takve stvari. Poništeni gol domaćinima je u rangu ludila ovo više nije futbal. S tim rečeno i sam Lahoz je u svoje vrijeme bio među najkontroverznijim sudijama u svijetu futbala, jer je u više navrata znao sebe staviti u centru zbog malo rečeno čudnih odluka. Zbog toga i ova izjava se može uzeti sa dozom rezerve. Ipak ima onih koji su stali u zaštitu BH arbitra, a jedan od njih je i slavni futbaler Thierry Henry, je li to što je bosanski zet imajući u vidu da mu je supruga iz Sarajeva, ne znam. Naravno, Šalu na stranu proslavljeni Francuz je u svojoj analizi za CBS rekao sljedeće. Dok sam gledao uživo, mislio sam da je gol, al kada pogledate pažljivije možete vidjeti Benjamina Henriksa na golmanovom putu. Ne mislim da bi golman spriječio Šeška da postigne gol, ali ako ste u offside poziciji idete na golmanovu putanju jer vidite da je igrač gurao golmana, bit će dosuđen offside. Imamo pravila koje svi znamo, ako ste u offside -u, ne smijete biti uključeni u napad, samo trebate podići ruke i ne micat se. U tom slučaju gol bi bio priznat, nije to bilo snažno guranje, ali je reagovao iz offside -a. Bilo kako bilo, jedino pravo mjerilo u ovom slučaju je sudijski komitet Europske futbalske federacije koji će sasvim sigurno analizirati peljti nastup do detalja i donijeti određenu odluku ili eventualnu kaznu ako je u pitanju neki propust. Podsjećanja radi, 39-godišnji peljto skoro 9 godina nosi FIFA značku, a odnedavno je svrstan i u prestižnu elitnu kategoriju sudija, zbog čega mu je i dodjeljena čast da dijeli pravdu na sinoćnju meču. Ove sezone je sudio u čak šest evropskih utakmica, pet u Ligi šampiona, uključujući utakmicu u te jednu utakmicu grupne faze Europa Lige. Interesantno sudio je jednom i u Saudijskoj pro ligi ove sezone u utakmici između Al Alija i Al Etifaka. U domaćoj premije Ligi BiH je pravdu dijelio u pod navodnim znacima samo 9 utakmica. Koje je vaše mišljenje o Irfanu Pelti? Da li se slažete da je uradio veliku grešku i osramotio se ili je postupio korektno i povećao svoje šanse da ponovo bude izabran za neku utakmicu završnice? U ostalom, koje je vaše mišljenje općenito za Irfana Peltu i šta mislite je razlog da ga ne gledamo tako često na domaćoj sceni imajući u vidu da je daleko najbolje rangirani BH sudija u ovom trenutku? Osim Peljte, postoji li još neki sudija kojeg bi željeli da vidite da dobije šansu na velikoj sceni? Napišite u komentarima ispod. Hvala vam na pažnju.